Osnovna ideja je ta što se u zadnje vrijeme umjetna inteligencija počela sve više spominjati. Nije da je umjetna inteligencija nešto novo i proizvod novog doba, nego jednostavno je tehnika danas postala toliko moćna da se metode i alati umjetne inteligencije mogu u ovom trenutku na pravi način primijeniti. Čujemo da je umjetna inteligencija prisutna praktički u svim granama ljudskog života, da se primjenjuje ne samo u tehnici, nego i u industriji, u zdravstvu, u medicini, u ekonomiji, sportu i tako dalje, što znači da primjena umjetne inteligencije u biti ima svoje mjesto u svim granama života. S obzirom da je diplomski studij, naravno prvi i osnovni preduvjet je završen preddiplomski studij, odnosno studij prvog ciklusa sa 180 ECTS bodova. S obzirom da se radi o tehničkom studiju iz područja računarstva, onda je studenti koji su završili srodne studije, računarstvo, informatiku, informatske tehnologije, praktički imaju izravan upis na ovaj studij, a za sve druge će se formirati povjerenstvo koje eventualno može odlučiti o razlikovnim ispitima kako bi se osposobili, odnosno pripremili za pohađanje studija. Karijerne mogućnosti su brojne. Naravno, jedna od mogućnosti je nastavak školovanja na doktorskom studiju, ali i zapošljavanje u brojnim firmama koje se bave podacima ili umjetnom inteligencijom. Danas osnova te primjene umjetne inteligencije upravo velike količine podataka, odnosno obrada, dolazak do kompetentnih zaključaka, izvlačenje bitnih informacija i sl. Primjena umjetne inteligencije, kako je kolega Krešo rekao, nema područja maltene gdje se ne može primijeniti. Upravo ljudi iz prakse koji su etablirani u praksi, oni će biti glavni suradnici i nama i našim studentima, znači u budućnosti. Mi ne možemo svaku struku poznavati, znači medicina, financije, sport, vojska, računalne igrice, bilo što. Ali to poznaju ljudi iz struke, a mi smo ti koji ćemo im dati osnovu umjetne inteligencije i onda primijeniti to u svojoj struci. Znači, kad jednog dana završe ovaj diplomski studij, mi očekivamo i dalje suradnju sa njima, da ćemo nastaviti na raznim istraživačkim projektima, u kojima također uključujemo i naše studente. Evo, spomenut ću samo udrugu Switch, koja postoji više od 10 godina, znači udruga informatičara naših na studiju informatike, upravo i ona će da tu doprinos. Mi imamo primjera studenta ovdje, evo, na našoj drugoj godini studija informatike, koji su već zaposleni rade, znači u jednoj od IT firmi u Mostaru, koji su poslodavci prepoznali, znači taj talent već sa završenom maturom, dali smo posao, studira kod nas, savršena, upravo bismo rekli, situacija za studenta i za nas.